Ali čovjek voli sport. Čovjek je. voli sve sportove, pa što... Da pojasnimo neke stvari isto u vezi gospodina Volpe. Nije Volpi zaljubljen u nogomet, niti on zaljubljen u, recimo, NK Rijeku ili mu je cilj bila kupiti NK Rijeku. E, imamo sreće da nas par Hrvata smo u tom bordu i da radimo za njega već zadnjih 30 godina... Znači ima Sloboda. povjerenje čovjek u vas? I ja koji radim dvadeset i par godina. I na neki način smo uspjeli na svakom bordu koji... U svakoj drugoj firmi se dižu ruke. Onako imaš prijatelja, možda podignu više ruke za tebe <laughs> nego za nekog drugog. Tako da, ja ne vjerujem. Mi sve to stavljamo u kontekst, a volpi ovo, volpi ovo. Na kraju dana budem iskren. Volpi do, voli doći u Hrvatsku. Voli, volpi voli rijeku kao grad mm -hmm. i volpi voli sport. To šta smo mi uspjeli na neki način i sloboda i ja doprinijeti da nešto novaca umjesto da ide u neku drugu državu ili tamo ima i na Bordu i Francuza i Španjolaca i raznih nacionalnosti ali ti imali više. smo sreće. Ali ti... ali...